Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija Priče. Radovi u vrtu. Zaljeva se vrt. Znači ovdje imamo jagodice. Gazda to brzo, ja ne stignem. Super, super, super. Dakle, zalivene su jagodice. Evo jagodice. Znači tu ima još malo blitvice se drži. A tu je zalivena salata rijavka. Ovdje. Nisu samo tamo dva reda. Ovdje su sve jagode. A je, tu su. Gdje su jagode? Da vidim. Da vidim. Jagode. Tu su jagode, ove jednogodišnje. Ovdje su nova dva reda mjesečarke. Aha, to su ove jednogodišnje, a ove su male mjesečarke. Te su sad okopane danas. Je, okopane. Znači, lijepo, sve čisto, kako, uredno. Divni, vidi se skroz tamo. Okopano, red, evo vidi se tu ova crvena da je snimim. Joj, kak je zanimljivo to. Znači, sve, dva reda mjesečarki. Znači, jednogodišnje. Jagodice, evo. Lijepo, uredno, čisto. Za pričuvu. Još ima i još ovo salata rijavka. Ja, šta je to, ljudi moji? Joj. Da li je to moguće? Vidi. Joj, divota. Evo, salatica, divota. Salatica. Evo ga. Sad će ona da krene. Do sljedećeg susreta. Bog.